dok je Europa podijeljena oko vojne obuke ukrajinskih vojnika na svom tlu, ne prestaju žestoke optužbe ni u Hrvatskoj. Tko je rusofil, a tko solidaran? I zaobilazi li vlada predsjednika koji je rekao odlučno ne europskoj ideji? Adrian Devrnja. Hrvatski vojnici mogli bi dobiti društvo ukrajinskih. Ali samo na obuci, i to ako evropska ideja postane i formalna odluka. Hrvatska vojska je spremna za obučne aktivnosti. One će se dogoditi nakon završene saborske procedure koja je jasna ovdje u Saboru. Na taj način ćemo se ponašati kao odgovorna članica EU-a, jer ovo je prije svega reč o EU misiji. Solidarnost, to je ključna riječ u HDZ-u. A mi smo dužni da se osjećamo i kao članica NATO-a prije svega, Europske unije, ali kao narod koji smo prošli mrak, zlo. Oporba je zgrožena što se u ovom zaobilazi šefa države. Zašto predsjednik Vlade Republike Hrvatske ne poštuje Ustav tu i u brojnim drugim situacijama i zašto prije nego što donosi ovakve odluke sa mogućim dalekosežnim posljedicama ne napravi ono što bi po Ustavu Republike Hrvatske, a i brojnim zakonima trebao? Dogovori stajalište. Iz HDZ-a stiže odgovor. Krši li premijer Ustav? Naravno da ne. U formaciji do voda. Ministar obrane u zakonu po obrani, u obrani može se vršiti obuka. A predsjednikov stav je poznat. Da ono ozbiljno upozorim na ono, dakle, retardiranost takve politike. Dovoljno da ga se iz HDZ-a optuži da je rusofil, a oporbi prišije da su njegovi trabanti. Zoran Milanović nije nikakav ruski čovjek i ovo je potpuno pogrešno da se dijelimo na ruske nekakve rusofile, trabante i slično. Kažem, ovo je preozbiljna tema. Pretpostavljam da svi građani u ovoj državi su okrenuti u prvom redu prema svojoj vlastitoj domovini. Predsjedniče vlade, sramotna je vaša izjava. Pa ovdje su istinski heroji Domovinskog rata. Ovdje su ljudi izabrani od strane hrvatskog naroda, a ne kao članovi vaše vlade po vašoj volji. Ni ministar poznat po sukobu upravo s predsjednikom ne spušta loptu. Da bi bilo lijepo da imamo predsjednika koji se pristojno ponaša, s kojim se može komunicirati, pa da se i neke stvari pripremno odrade, međutim sami vidite kako čovjek se komunicira, ponaša. Doduše, po ovom pitanju Milanovića nisu ništa ni pitali, barem za sad. A detalje o točnom početku projekta i ulozi koju će imati Hrvatska još uvijek nema. Je li se obuka ukrajinskih vojnika komentirala u Briselu, doznajemo od Dejane. I što kaže premijer Plenković na tu temu? Pa vidimo, nema ovdje dogovora oko cijena plina, nema ni mira između dva brda u Hrvatskoj. Verbalni sukob između premijera i predsjednika Republike nastavio se ovdje u Briselu kada je premijer poslao oštre poruke prema predsjedniku države. Vidjeli smo, sukob je nastao kada je vlada izrazila svoju spremnost, a predsjednik države se nakon toga usprotivio obuci ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Očito oko te teme ranije nije postignut dogovor. To je samo jedna u nizu tema oko koje vlada sukob, vide to građani Hrvatske, vidi to i cijeli svijet i to svakako šteti međunarodnom ugledu Hrvatske. Premijer je danas predsjedniku Republike još jednom rekao kako je zgrožen njegovim izjavama, a okomio se i na dio oporbenih stranaka koje, kako je on rekao, slijede njegovu tupavu politiku, štete ugledu Hrvatske i sramote Hrvatsku. Pa evo njegove izjave. Vidjeli smo, hrvatski predsjednik se dakle protivi obuci ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Kako vi na to gledate? Ja sam rekao jučer, dakle, da sam zgrožen, dakle, neko ko ima proruske stavove cijeli godinu dana, još uvijek mi nismo shvatili zašto. Dakle, može biti ili neka korisna bodala Putinova ili imaš neki razlog da to radiš. Nešto od toga je. On, naravno, kao što stalno radi, okreće pilu naopako, optužuje mene za Agrokor, da sam ja dao Agrokor Rusima. Ne, ruske banke su u Agrokoru zato što je bivši vlasnik otišao u Rusiju, uzimao kredite od milijardu i ne znam, 100 ili 200 miliona eura i zato su one svoj dug kao vjerovnici pretvorile u vlasnički udio. Prema tome, te gluposti, budalaštine i laži može pričat ne znam kome, nekome ko ništa ne zna i ništa ne preti, ali indikativno kako je niz parlamentarnih stranaka slijedio tu tupu politiku o kojoj on govori, a oni su apsolutno nepismeni u vanjsko-političkom smislu, tu nema nikakve dileme. Vidjeli smo, vruće su ovdje teme, no nešto su niže temperature na briselskim hodnicima, s obzirom da su se i briselske institucije priključile ovdje mjerama štednje, tako da se ovdje u zgradi gdje se okupljaju čelnici Unije griju samo one glavne zgrade, a ne i sporedne prostorije i hodnici. Znači, štednja je nastupila. Hvala Dani, koja će nas u samitu izvještavati iz Brisela i sutra.